Dinko Živunović. Duga. Brunhilda! Brunhilda! Pa šeš prozira, Brunhilda! Pa još si goloruka! Jel' te netko vidio, Brunhilda? Kako si ti to, djevojčica? A jel' na tebi sunce? Bože, sve ti brdo unutra, Brunhilda! Moraš paziti na svoj bijeli ten. Ti si iz bogate obitelji, a ne iz neke priproste. Ne smiješ jesti previše. Moraš biti lijepa i vitka. Ne smiješ tršati jer sta djevojčici ne pristane. Dođi, zaraz ćemo se svi zajedno pomoliti, a onda idemo u šetnju. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bjaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Kakva divna i sunčana jesen. Idemo na Marcinkovu glavicu po bijeloga grožđa kod udovice Klare. Hajde, Brunhilda, smiješ se malo strčati po vinogradu. Ovdje ti nitko neće vidjeti. Prođeći s gospođom Klarom do Save da ti pokaže svoje dijete. Brunhilda! Brunhilda! Ne. Nisu sve duše iste. Ima nešto ljudskim dušama izvan briga za nosivih ranjenja. Ne izlazi mi iz glave njeno mrtvo, bijedno i mokro lice. Brunhildice naša, zar se to nasmiješi? Sanja da je postala